za neke stvari stvarno postoji vrijeme i mjesto. Čemu forsirati nešto? Ali ne, ali ja imam potrebe. Zato ti kažem, cijela ta priča je previše isforsirana, razumiješ? Baš isforsirana. To se sve desilo u dan i po. U dan i po ti ostavljaš Stefani, postajete prijatelji, sutradan, već pričaš s Barbarom, već ono forsiraš priču, razumiješ?